obzirom na to koliko sam tremu imala, mislila sam da mi prošli nastup neće biti zadovoljavajući, ali i pored toga sam se svidjela publici i osjećam se dobro. Isn't it ironic? And yeah, I really do think. Čula da sam dobila najveći broj glasova od strane publike, osjećala sam se super i nisam očekivala, ali moj razred je tu da uvijek glasa za mene i da me podržava, tako da volim ih najviše i ćao.